Dobar dan, moj ime Dario iz Auto zbog Požega. Pred nama je vozilo Renault Megane sa paketom opreme Business, dizelski motor, 116 konjskih snaga, godina proizvodnje 2020, sa 43.358 km. Vozilo od svoje bitnije opreme ima LED svjetla dugo kratko dnevno, prednja svjetla za maglu, senzore za parkiranje, ljetna guma od 16 cola, metalik boju. Stražni senzor je također za parkiranje. LED svjetla straga. Vozilo je u vrlo dobrom stanju. Financiranje vozila je moguće do 7 godina. Financijski leasing uz 20% učešća. Rata bi iznosila 242 eura. Unutrašnjost vozila je isto uredna. Unutrašnjost imamo, znači, navigaciju, radio svjetlo na dodir, automatsku klimu, tempomat, središnji naslon za ruke, bočne zračne jastuke. Uglavnom vrlo, vrlo uredno vozilo. Za više informacija o vozilu i načinima financiranja, slobodno se obratite najbližoj poslovnici Auto Zubok ili nas kontaktirajte na broj 0800 54 32.